Dragi vjeroučenici, hvala Isuse Marija. Dobrodošli u novu video lekciju za učenike 3. razreda srednje škole i u temu muškarac i žena, brak, ženidba. Moje ime je Ivan Mikulić i danas ću biti vaš vjeroučitelj. Nakon ovoga videa moći ćete razlikovati zapreke za valjanu kršćansku ženidbu, analizirati nauk katoličke crkve o spolnosti, braku i obitelji, objasniti svrhu i obilježje ženidbe, kao i imenovati preduvjete za valjano sklapanje sakramenta ženidbe. Ono što je možda za početak važno reći, kako svi mi nekako nosimo najčešće slike ili promišljanja koje međusobno razmjenjujemo kada govorimo o ženidbi ili kada govorimo o putu prema ženidbi. Možda to nekako najčešće izgleda otprilike ovako. Da se između nekakve djevojke ili žene, odnosno mladića ili muškarca, pod određenim okolnostima, nenadanim, bez njihove želje ili uvjeta, dogodi nekakva vrsta, mi kažemo, kemije. Počinje se događati nekakvo povezivanje, zbližavanje. Počinje se događati usmjeravanje u neku vezu. I možda cijela ova priča, jer izgleda odmah u početku vrlo spontano, bez neke naše volje, bez nekog našeg velikog utjecaja, može izgledati da time nekako i put prema možda braku, kao trajnoj ili bračnoj, kažemo, vezi, jednako tako nešto onako spontan. Ono što je u toj priči jako važno spomenuti, da ipak cijeli put prema braku ili vezi koja traje doživotno, barem kada govorimo o kršćanskom shvaćanju braka, nije nešto usputno i ne bi trebalo se da dogoditi odjednom. Kako zapravo priču možemo shvatiti da ona ima puno svoje razumijevanje? Kad govorimo o ljubavi, onda govorimo da je to veza. Naime, da, dogodi se između nekog muškarca i neke žene ono što mi opisujemo kao osjećaj ili kemija. To su dakle pojedine, rekli bismo, prirodne sposobnosti koje jednostavno ljudima pomažu da budu jedni prema drugima upućeni i da se jednostavno mogu na prirodan način, bez nekih čak ni prirodnih okolnosti, otežano povezati ili zbližiti. To je naravna sposobnost, dakle, biti upućen jedan prema drugome. Mi to najčešće opisujemo kao privlači me netko, spreman sam ostvariti zajedništvo, osjećam da smo jedno ili zajedno, sposoban sam darivati se toj osobi, ali i osjećam da toj osobi pripadam. Dobro prepoznati, bez obzira na te prirodne preduvjete, koji jesu spontani i koji pomažu da, možda možemo reći, olakšaju cijelu našu, možemo reći, početnu poziciju, no oni nisu cjeloviti primjer svega onoga što nam treba za primjerice vezu koja se zove brak. Brak je trajna veza, a za kršćane nerazrješiva veza. Naime, ono što nedostaje da bi uz sve ove dijelove koje su nam na ovoj strani kao prirodni naravni dar, kojega nam je isto tako mi kršćani vjerujemo u nadnaravnom smislu omogućio naš stvoritelj, postoji i nešto drugo. A to je ono što mi zovemo svjesna, slobodna, odnosno voljna odluka. Tek kada nastupi uz sve ovo što je i naravno prisutno, naša i odluka, tada zapravo može nastati brak. Bez ovog dijela odluke ili volje ne možemo govoriti ni o temeljnim uvjetima ni za kršćanski, niti vjerujemo bilo koji drugi brak. Svjesni zapravo da je ljubav nešto daleko više od samo materijalnoga ili tjelesnoga, naravno da ljudsku ljubav promatramo i u dva zapravo smjera. Ljudsku ljubav vidimo na onoj osjećajnoj i tjelesnoj razini, ali isto tako smo duboko svjesni da postoje vrlo često situacije koje i kada tijelo i kada osjećaji govore jedno, nešto još dublje govori kako činiti i što činiti iz ljubavi ili za ljubav. Upravo ta činjenica koju mi nekako osjećamo, a možda ne možemo
strogo prirodu znanstveno dokazati, nego evo nosimo kao neko svoje osobno iskustvo, ukazuje da ima još jedna dimenzija osim osjećajne i tjelesne u ljubavi, to je duhovna. Kršćani vjeruju da je izvor te duhovne ljubavi, ali i svake ljubavi, Bog. I on je izvor, ali i uzor ljubavi. Za kršćane, kada govorimo o ženidbi, govorimo da je ona sakrament. A ako se podsjetimo da je po definiciji svaki sakrament vidljivi znak nevidljive Bože milosti i ljubavi prema nama, tada nam zapravo postaje jasno da je govor o kršćanskoj ženidbi kao sakramentu vezan uz, nakon što postoji naravni preduvjet, nakon što postoji ono što zovemo odluka, tada postoji i taj sakramentalni vidljivi dio kojega možemo nekako slikom zamisliti kao neka vrsta pečata na cijeli taj prethodni dio. Ovu naravnu, ali i voljnu, slobodnu odluku da želim ostati s tom osobom, želim s njom ući u zajedništvo i jedinstvo i da to bude vidljivi znak, a u crkvi najjasniji, najvidljiviji znak koji djeluje na sve nas jesu sakramenti. Kad govorimo o kršćanskom shvaćanju ženidbe, tada trebamo razlikovati dvije stvari. Kršćani gledaju da postoje neke svrhe ženidbe, to znači zašto zapravo se ženiti ili što se događa ili omogućuje samom ženidbom. Naime, ženidbom se vežu kršćani zato jer je to ono što čini dobro supružnicima. Čini dobro i ženi, ali i muškarcu. Kako? Zato što ona otvara put uzajamnoj potpori i upotpunjavanju. Druga svrha ženidbe, to je rađanje i odgoj potomstva. Naime, ono što je uvijek važno podsjetiti se, da je uz ljubav uvijek vezan i život. Iz tog razloga, ako nešto činimo iz ljubavi, a brak je ono što činimo iz ljubavi, jer nas je u brak ljubav i pozvala, tada je uz ljubav usko povezana i činjenica za život. Stoga je ona otvorena tom životu, rađanju, ali i odgajanju potomstva. I treća svrha ženidbe je da ženidba donese dobro vjeri. To znači da bi u kršćanskom shvaćanju ženidba trebala pomoći i muškarcu i ženi koji su u ženidbenoj vezi ili braku, da ne samo očuvaju svoju vjernost Kristu, nego da tu vjernost ojačaju ili oživotvoruju na još jedan veći i potpuniji način. Uz ove svrhe rekli smo da postoje i svojstva ženidbe. Svojstva ženidbe je ono što, dakle, svatko ko želi sklopiti kršćansku ženidbu, tih svojstava mora biti svjestan. To je ono što čini upravo kršćansku ženidbu kršćanskom ženidbom. Prvo od tih svojstava da je kršćanska ženidba moguća samo između jednog muškarca i jedne žene. I da je kršćanska ženidba samo kršćanska ženidba, jedino ukoliko je to svojstvo prisutno. Drugo svojstvo je da jednom valjano sklopljena ženidba je i ostvarena u bračnom darivanju je nerazriješiva. Ona se ne može poništiti, ne može se razriješiti. Tu svakako želim spomenuti možda i česta pitanja. Što je primjerice sa situacijama kada možda evo iz nekog vrlo, nažalost, ali i često prisutnog razloga, možda osobe uđu u jednu situaciju kada život više u fizičkom smislu nije moguć, on je otežan, možda se događa niz nekakvih situacija u kojima osobe možda ili trpe neko nasilje, da li zbog tog svojstva nerazriješivosti osoba treba nastaviti trpjeti to. Dakle, crkva u ovom smislu dopušta da se osobe tjelesno, dakle, razdvoje, to se zove, dakle, rastava uz trajanje ženidbene veze. To znači da je potpuno u redu zaštititi svoje stvarno, psihičko, fizičko, duhovno i bilo koje zdravlje i integritet koji bi bio narušen možda u braku,
tako da se dvije osobe fizički rastave, to se zove rastava od stola ili postelje, ili i postelje, ali dakle između njih i dalje se smatra da postoji veza, ali koja se evo zbog tih okolnosti jednostavno ne može ostvarivati na onaj način koji je ona sakramentom započela. Isto tako, ono što treba se zapravo zapitati i posvijestiti, tko u katoličkoj crkvi podjeljuje sakramenat ženitbe? Kako nam je poznato, od 7 sakramenata koje imamo u katoličkoj crkvi, za većinu ćemo reći da nam ih je podijelio netko tko je primjerice nositelj jednog od 3 sveta reda, bilo to đakon, bilo prezbiter, odnosno svećenik ili biskup. No, za jedan od tih 7 sakramenata to zapravo ne možemo reći. Riječ je upravo o sakramentu ženidbe. Njega nama ne podjeljuje svećenik. On je neizbježan i on je bitan u sakramentu i obredu ženidbe, ali on ne čini nas mužem ili ženom, nego je to sakrament kojega zapravo mladenci podjeljuju uzajamno jedan drugome, ali pred služiteljem crkve i pred zajednicom. Tu je možda zgodno spomenuti onaj engleski obrednik koji, kao što je iz naših filmova koje možda gledamo na televiziji i možemo čuti, obično završava obred ženitbe sa onom poznatom rečenicom koju svećenik izgovara sa I pronounce you, wife and man, odnosno on zapravo u prijevodu kaže ja vas proglašavam. To je možda zgodno za vidjeti razumijevanje onda toga, on ne kaže da on njih čini mužem ili ženom, ili da on njih u ovom trenutku stvara kao muža ili ženu, nego on samo proglašava. To znači da on utvrđuje da je sve ono što se pred njim dogodilo, kao službenikom i predstavnikom te crkvene zajednice, valjano, i evo oni su se zaista podijelili taj sakramenat i oni od ovoga trenutka jesu dakle u sakramentu ženidbe povezani. Bez kojega dijela obreda ženidbe ne bi zapravo uopće bilo? Ili pitanje koji je najvažniji dio sakramenta, odnosno obreda ženidbe? Pa to je, vjerujem, onaj kojega, ako ste nedavno možda bili u crkvi na vjenčanju, sigurno jako dobro znamo i on je nekako uvijek nama najprimjetniji. To je dakle privola. Privola po definiciji kaže da je to čin volje kojim se supruzi uzajamno darivaju i primaju. Vidite, uvijek je važan taj čin volje. Sad se vraćamo na onaj naš govor na početku o slobodi ili svijesti. Bez toga, dakle, ženidba nije valjana. Stoga, način na koji se sakramenat predaje je svojom voljom se izražava da ja nekoga primam, odnosno da se ja nekomu darujem. Glasi ja, neko ime, uzimam tebe, pa opet neko ime, za svoju suprugu ili svoga supruga. Obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti, i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ovdje ćemo reći i još neke podatke koji se možda evo nemaju prilike ovako negdje čuti, pa bitni su, vrlo važni dio i onoga stvarnoga trenutka kada jednoga dana budete bili u prilici promišljati i biti blizu ili korak do odluke za svoju, dakle, ženidbu. To su zapreke za valjano sklopljeni bračni savez. Znači, postoje neke situacije zbog kojih je zapriječeno da se može pristupiti ženidbi i potrebno je tu zapreku na neki od mogućih načina otkloniti. O propisanim zaprekama i o tim svim načinima kako se te zapreke mogu otkloniti određuje jedan crkveni zakon, odnosno ženidbeni zakon u katoličkoj crkvi, a koji je sastavni dio, kažemo, zakonika crkvenog prava. Pa krenimo sa možda prvom od tih zapreka. Ona glasi da je to zapreka dobi. Kao što znamo da i u redovnom životu i za mnoge druge stvari možemo do nekih prava doći tek kad ispunimo neku dob.
Evo, možda najklasičniji primjer je vozačka dozvola, koja je propisom, zakonom u našoj zemlji, da propisana da se može dobiti tek sa dobi punoljetnosti, znači 18 godina. Tako i zapreka dobi za ženidbu kaže, zakonik crkvenog prava kaže da mladić mora biti minimalno 16 godina star, a djevojka 14 godina stara. No, zakonik crkvenog prava daje mogućnost da pojedine zemlje po svijetu, s obzirom na možda stvari u njihovoj kulturi, tradiciji ili nekim drugim uvjetima, može odlučiti i neku drugu ili propisati neku drugu dob koja jedino što mora biti, dakle, može biti starija, ali ne smije biti mlađa od ove propisane dobi. Tako da u Republici Hrvatskoj imamo, dakle, odluku Hrvatske biskupske konferencije da ta dob za mladiće i djevojke je zapravo minimalno 18 godina i od te dobi, dakle, se može sklopiti valjana crkvena ženidba. Druga zapreka je prethodna i trajna nemoć za bračni, odnosno spolni čin. Ovdje je važno spomenuti da se to ne bi trebalo pomiješati sa pojmom neplodnosti. Neplodnost nije zapreka za ženidbu, nego je riječ, dakle, o zapreci koja, dakle, jednostavno pretpostavlja da fiziološki postoji nemoć za bračni ili spolni čin. Ona mora biti dokazana prije samoga braka, prije, dakle, stupanja u brak, i ona mora biti iskomunicirana. Zapreka je samo zbog toga što ona mora biti iskomunicirana i mora se drugoj osobi s kojom se namjerava sklopiti ženidba to reći, kako bi se izbjegla zapravo prevara. Jer ukoliko se za to fiziološko stanje zna, a ne iskomunicira, druga osoba bi bila prevarena i tada bi ženidba, jer je u tu ženidbu ušla jedna osoba koja nije znala sve što se ženidbe tiče, bila bi prevarena, ženidba bi bila nevaljana. Treća zapreka je zapreka ženidbene veze. Vrlo jednostavno, jedna osoba koja već ima sklopljenu valjanu crkvenu ženidbu, ne može sklopiti neku drugu valjanu crkvenu ženidbu. Ili ukoliko je osoba stekla određene crkvene uvjete da se ženidba u koje je on ušao, a nije valjana, treba razriješiti, a ona još nije razriješena, dok nije razriješena, još uvijek se ne može ući u valjanu, dakle, ženidbenu vezu. Četvrta zapreka je zapreka različitosti vjere. Riječ je, dakle, o situaciji kada neka krštena osoba katoličke vjere želi sklopiti ženidbu sa nekrštenom osobom. Dakle, osobom koja ili uopće ne pripada ni jednoj religiji, odnosno vjeri, možemo reći da se izjašnjava kao nevjernik, ili je to osoba koja pripada ali nekoj drugoj nekršćanskoj vjeri. Naime, ta zapreka spriječava ili zapriječava put u redovnu ženidbu prije nego što se postignu neki uvjeti. Znači, najprije se razmatra mogućnost da nekrštena osoba možda postane, dakle, vjernik u crkvi i da primi sakramente inicijacije, odnosno krštenja. Ukoliko ta osoba to ne želi, tada se može pod određenim uvjetima dobiti oprost kojega daje neka mjerodavna crkvena vlast, na primjer biskup ili eventualno Sveta Stolica. Glavni smisao ove zapreke je zapravo zaštititi ispovjedanje i prakticiranje vjere katoličke strane. Naime, želi se omogućiti da ulazak u takvu zajednicu koja je trajna i nerazrišiva se ne ugrozi, dakle, ispovjedanje u kršćanskom smislu one osobe, njegove vjere koja je kršćanin, odnosno koja je katolik. Naime, ono što je prisutno, postoji, dakle, određeni postupak kako se može, dakle, dobiti oprost
dakle, u tom slučaju od te zapreke, ali o tome se, dakle, može detaljno pitati i kod svoga župnika, ukoliko je, dakle, evo, interes za to prisutan i razjasniti kada se to može. Sljedeća zapreka je otmica. Dakle, jasno da se ženidba ne može valjano sklopiti sa otetom osobom u smislu kada je ona doslovno oteta, ili se smatra da ženidba nije valjana ako se ona pokuša sa osobom koja bi bila prisilno zadržana i koja bi onda time mimo svoje volje, zapravo i slobodne volje, bila uvučena zapravo ili prisiljena za ženidbu. Jednako tako postoji i zapreka koja se zove krvno srodstvo. To je, dakle, zapreka koja kaže da se ne može imati valjanu ženidbu nikada u ravnoj ili izravnoj liniji krvnog srodstva. To znači među svim precima i potomcima. Dakle, ne može biti nikada ženidba između roditelja, djece, baka, djedova i svih, dakle, u ravnoj liniji krvnog srodstva. A ne može se isto tako ni valjano sklopiti ženidba u pobočnoj liniji. To znači, ona je nevaljana sve do takozvanog četvrtog stupnja uključivo. Ili konkretno, sad ćete dati malo vremena da o tome razmislite, pa se možete vratiti videu. To znači da se ne može valjano ženiti djeca od brata i sestre kojima su zajednički korijen djed i baka. I za kraj tu je zakonsko srodstvo. Naime, zakonsko srodstvo je ono srodstvo koje, dakle, nije nastalo putem krvi ili izravnog, dakle, rađanja, dakle, krvnog srodstva, nego se ono temelji na posvojenju. I time se odnosi, dakle, na sve veze koje postoje između roditelja posvojitelja i posvojene djece, i svi ti odnose se zapravo promatraju kao da je i riječ o krvnom srodstvu. Za kraj upućujem vas na još možda dvije specifičnosti o kojima je dobro nešto znati. To su, dakle, dvije takozvane povlastice, znači za vrlo posebne situacije u kojima se može dogoditi razrješenje ženidbene veze, ali to su vrlo iznimne, vrlo posebne situacije, imaju, dakle, svoju zakonitost i događaju se, dakle, pod vrlo strogim uvjetima i vrlo, možemo reći, rijetko. Pa evo, upućujem na ove dvije poveznice, evo kratko ću ugasiti video da vidite i drugu poveznicu. I možete pristupiti njima pomoću tih poveznica. Ukoliko ste dobro pratili ovaj video, pretpostavljam da ste određene elemente već uspjeli zapamtiti, ali se uvijek njima možete vratiti. Ovdje se nalaze neke mogućnosti ponavljanja i utvrđivanja poznavanja pojmova iz ove video lekcije. Možete im pristupiti ili upisivanjem ove skraćene poveznice bit.li kosa crta preduvjeti ili skeniranjem ovoga QR koda. Ovo je riječ o prvom načinu utvrđivanja ili ponavljanja. Zatim drugom. I trećem. Dobro. Hvaljen Isus i Marija. Do nekog drugog gledanja u video lekciji. Hvaljen Isus i Marija.